Igramo Križić Kružić sa zvijezda kečapom. I zvijezda majonezom. Ako pobijedi, osvaja sve ove predivne sendviče. Hoće prvi. Ajde, ja sam sa kečapom Križić, pa ću ja prvi. Dobro. I... Dobro, ja ću probati neku taktiku. Ti si tamo, da mene bolje zbuniš. Dobro, ja ću ajde ovdje, ovako. Uuu, kako je fina isprljao. Sad baš ne nemam izbora, moram ti tu staviti. Dobro, ajde, ono će ići ovako ovdje ovim putem. To ti je bio totalno krivi put. Ne! A nisam vidio to. To je bilo nemoguće ne vidjeti, kužiš. Nemoguće, dobro, znači ovo je sve moje. Ti možeš ići slobodno. Znači možeš slobodno izaći van. Stavit ćeš me gladnog. Možda biti kečap. Evo, dam ti majonezu. Može, daj mi to dvoje, ja idem kući, a ti onda to fino jedi. Dobar ti tek. Hvala.